Današnji sat započet ćemo takozvanom pomješanom rečenicom. Ispred sebe vidite rečenicu u kojoj su riječi pobrkanog redoslijeda. Pokušajte riječi posložiti tako da tvore smislenu cjelinu. Dat ću vam nekoliko trenutaka. Ovo je rečenica njemačkog pjesnika Eugena Rota. S njemačkog ju je prevela Nada Iveljić. Eugen Roth u njoj mudro kaže: čovjeku ne treba ni pola sata da posječe jedno veće stablo, a stablu je da toliko naraste bilo potrebno cijelo stoljeće. Jeste li znali da je stablima potrebno toliko vremena da narastu? Potiče li vas ova rečenica na razmišljanje? Mi ćemo danas pročitati priču o stablu Ivana Goleša. Otvorite svoju pisanku i zapišite naslov. Priča o stablu. Bilo je to jednoga dana u rano proljeće. Dok je sunce grijalo zemlju, oko visokog starog stabla bilo je neobično živo. Ptice su letjele na sve strane, cvrkućući kao nestašna djeca u igri. Vjeverica se penjala i spuštala po stablu, obavljajući svoje svakodnevne poslove. Mravi su žurili u kolonama, gore, dolje, lijevo, desno, želeći i dalje zadržati naziv najmarljivijih životinjica. Samo je stablo stajalo mirno i pažljivo promatralo život oko sebe. Kako može uvijek stajati tako nepomično? Pitale jedna drugu ptice, oblijećući oko jedne dugačke grane. Zašto malo ne prohodaš po obližnjim livadama? Pitala ga je vjeverica, ne znajući odgovor. Mravi nisu ništa pitali jer su bili zaposleni, ali poneki od njih je ipak pomislio: kako mu nije dosadno stajati na istome mjestu? A onda pojavi se vjetar, noseći kišne oblake i prostruji kroz krošnju stabla. Iskoristivši priliku, stablo zanjiše granama, zašušti lišćem i odgovori na sva pitanja znatiželjnicima. Zašto da hodam, trčim, letim? To mi nije potrebno. Ovdje gdje stojim imam dovoljno hrane da svake godine mogu cvjetati, listati i davati plodove. Nije mi dosadno, jer od vas, ptica, vjeverica, mrava i ostalih životinja koji mi dolaze u pohode, saznajem sve što se događa uokolo. Mnogo toga saznam i od Ivice i njegove obitelji, koji često sjede u hladovini moje krošnje i pričaju. Osim toga, dobro se sjećam i vičina djeda, njegova djeda i djeda od ovoga, jer sam jako staro stablo. I mnogo toga pamtim, još iz dana kada vi niste bili rođeni. A kada puhne vjetar, donese mi vijesti iz najudaljenijih krajeva zemlje. A sada je red na vas. Otvorite 124. stranu vašoj čitanci i ponovno pročitajte priču o stablu. Kada ju pročitate, vratite se na ovaj video. Tada ćemo o priči razgovarati. Nadam se da ste priču pročitali. Kada se zbiva radnja ove priče? Radnja priče zbiva se u rano proljeće. Kakvo je bilo vrijeme? Vrijeme je bilo sunčano. Kakva je atmosfera vladala oko starog hrasta? Oko starog hrasta bilo je neobično živo. Koga se sve tamo moglo zateći? Tamo ste mogli zateći vjevericu, mrave i ptice. Što radi vjeverica? Vjeverica se penje gore dolje po stablu i obavlja neke svoje svakodnevne poslove. Što su radile ptice? Ptice su cvrkutale i letjele na sve strane. Što rade mravi? Mravi su u koloni i hodaju gore, dolje, lijevo, desno. Što je za to vrijeme radilo stablo? Stablo je stajalo nepomično. Što su se pitale životinje? Životinje su se pitale kako stablo uvijek može stajati tako nepomično. Kada je stablo odgovorilo znatiželjnicima? Onda kada se pojavio vjetar noseći kišne oblake i prostrujao je kroz njegovu krošnju stabla.
Zašto stablu nije dosadno? Nije mu dosadno jer od ptica, vjeverica, mrava i ostalih životinja saznaje sve što se događa uokolo. Tko često sjedi u njegovoj hladovini? U njegovoj hladovini često sjedi Ivica i njegova obitelj. Iz koje rečenice saznajemo da je to stablo jako staro? Sada ćemo pročitati tu rečenicu. Osim toga, dobro se sjećam Ivičina djeda, njegova djeda i djeda od ovoga jer sam jako staro stablo. Kada stablo dobije vijesti iz najudaljenijih krajeva? Kada puhne vjetar. Kako biste vi opisali stablo? Koje bi bile njegove osobine? Priredite svoju bilježnicu. Nadam se da ste naslov zapisali i nešto ranije, a sada ćemo još jednom ponoviti. Kada se zbiva radnja ove priče? Radnja priče zbiva se u rano proljeće. Odredimo i mjesto radnje. Mjesto radnje je negdje oko starog hrasta. Iz priče ste već mogli zaključiti da je hrast glavni lik. Prije nekoliko trenutaka sam vas pitala što mislite o hrastu i koje bi bile njegove osobine. Njegove osobine su da je on miran, šutljiv, poznaje mnoge i mnogo zna jer je jako star. Nadam se da ste uspjeli prepisati plan ploče, te da u svojoj bilježnici imate još dovoljno mjesta kako bi zapisali nekoliko rečenica. Željela bih da saznate koje vrste stabla rastu u vašem zavičaju. Napišite nekoliko rečenica o svakoj vrsti